Učenje bismile između fatihe i suri u namazu. Negdje piše da se uči bismila, a negdje da se ne uči. I tako dalje. Znači, pitanje je da čovjek koji klanja, proučuje fatihu, nakon toga će učiti suru, da li učiti bismilu između fatihe i suri ili ne. Ispravno je da treba učiti bismilu ako učimo, suru od početka. Pa primjer radi, ako čovjek, evo malo prije smo govorili o učenju ajetul kursi, pa ako bi čovjek klanjao, učimo fatihu i nakon toga hoćemo proučiti ajetul kursi, tada nećemo učiti bismilu. Možemo kazati uzbilah nešetani rađim, a i ako ne kažemo uzu, ona je uza prije fatihe je dovoljna. Ali ako učimo nakon fatihe suru kulhu valla, tebe tjeda, elem tera i tako dalje, tada je pohvalno i lijepo da proučimo fatihu, nakon toga bismilu, nakon toga suru. Znači, ako učimo nakon fatihe suru koja ide od početka kul huvallahu ahad, onda učimo bismilu. Ako učimo neku ašare, učimo neki dio suri, a ne od početka suri, tada nema potrebe da učimo bismilu. Nadam se ako Bog da, da je to jasno.